Dovoljno veliki bazeni za plivanje, tobogan za djecu, sve čisto i uredno, a mjesta ima i za izležavati se u hladu ili sunčati. Naravno, može se popiti i kava, sok, pivo ili što god, nešto pojesti, a ipak najviše ljudi očekivano voli vrijeme provoditi u vodi. Ja inače živim u domu, pa ono, nismo smjeli van prošle godine, ali je jako lijepo, preljepo. Jedva se dočekali, da? Jedva dočekala. Godinama već dolazimo ovdje, izbilja smo. Nama je tu prekrasno, iako smo čuli da u Belom Manastiru je sad krasno, nama je stvarno ovdje prekrasno. Najljepše mi je ovdje. Ima hlada, sve je čisto, održavano, prekrasno. Kako su ovdje langošice dobre? Savršene. Kod kuće nikad ne budu tolike. Dođem ovdje, da. Pa ja sam Suljošanka. Ono, ovdje sam novim bazenima odrasla, ovdje su mi djeca odrasla i ono, pravo Panonsko more naše. Koliko često date doći? Kad god imam priliku. Znači, ljeti je podređeno sve bazenu. I dok jedni uživaju u čitanju, drugi u sunčanju, treći u namakanju i hlađenju u vodi, onim najmlađima bazen je velik poput mora, pa uživaju u plivanju. Koliko imaš godina? 9. 9. Kad si naučio plivati? Sa 5. 5 godina. I ti najviše voliš da ti bolje plivat ovdje ili negdje dalje? Imaš neko specijalno mjesto gdje voliš doći? Ovdje. Naravno da brigu treba voditi i o sigurnosti, pa je tu uvijek i spasilačka služba koja budnim okom nadgleda situaciju. Ako bi došlo nekih problema, tu sam da interveniram i da sve bude u redu. Je li dozvoljeno skakanje? Samo sam skakao ona, što se tiče oko bazena baš i ne. Je li zna biti problema? Pa ove godine još nisam imao nikakvu intervenciju i nikakve probleme. Skakali ili ne skakali, boravak u vodi za mnoge je najbolji način borbe protiv vrućina.